Nalazimo se u centru Siska, koji je također pretrpio veliku štetu nakon današnjeg razornog potresa. Trenutno smo ispred glazbene škole u centru grada, gdje se može dobro vidjeti koliko je snažan potres bio. Cijeli gornji dio škole se odvojio i pao na automobile koji su bili ispred parkirani. Cijela zgrada je zapravo napuknuta, bočni zidovi stražnji. Krovovi, zidovi na većini kuća su srušeni. Građani Siska se i dalje većinom okupljaju na zelenim površinama koje su dalje od zgrada, kako im se i preporučuje. Iako je situacija nešto bolja nego u obližnoj Petrinji, ne može se zapravo doći ni u jedan dio grada koji nije nastradao u potresu. Cigle su i dalje po podu. Sirene, što policije, što vatrogasaca, što hitne službe većinom odjekuju. Neki ljudi već pakiraju zapravo stvari u automobile, ali ih većina ovako sjedi. Ovakvi zidovi trenutno u Sisku nisu ništa neobično. Zapravo teže naći kuću koja nije oštećena u potresu. Građani su vani, idu uglavnom od jedne do druge kuće, gledaju treba li nekom pomoći. Mnogi su već odlučili otići, mnogi dolaze ovdje. Kolona iz Zagreba do Siska je bila poprilično velika. Policija ni u jednom trenutku nije tražila propusnice, dapače na onim punktovima gdje su inače stali, samo daju znak da se može proći, kako bi ljudi koji rade u Sisku mogli što prije doći kući. Ali već se javilo i puno ljudi iz drugih dijelova Hrvatske koji dolaze u ovaj dio pomoći. Neke kuće su, većina kuća je oštećena na području krovišta i zidova, međutim na putu od Zagreba do Siska ih se može vidjeti nekoliko koje su potpuno, ali potpuno sravnjene sa zemljom.